Evo, danas nam je zadnji dan ovogodišnjeg izvlačenja dobitnika kviza Kaj. Jeste li žalosni? Da! Pa dobro, pa ćemo to opet ponoviti sljedeće godine, iako ćete vi već meni onda biti petaši, pa ćete vi moći se natjecati, a ja ću s nekim drugim izvlačiti. Sretno vam bilo druge godine i zahvaljujem vam puno na ovogodišnjih 36 izvlačenja dobitnika kviza. Bili ste jako dobri, jako uspješni i niste uopće bili ljubomorni što niste vi dobili nagrade, nego ste s velikim zadovoljstvom dijelili nagrade dobitnicima. Pljesak za sve nas. Danas nam izvlače Fran i Ema. Bok ljudi? Tak. Izmiješaj mi, to jest protresi mi Fran kutiju. Dobro. Odveži je. Ema, ti ćeš prva izvlačiti. Bravo. Vrlo uspješno. Ema, promiješaj rukom. I sad idemo ovako, sad me dobro slušaj. Uopće nećeš gledati u kutiju, nego ćeš zažmiriti. I izvući jedan papirić i onda ćeš tek pročitati. Nećeš žmirečki čitati, nego ćeš otvoriti oči. Dakle, zažmiri, protresi rukom i sad izvuci jedan papirić. Budemo vidjeli, vidjet ćemo 5B Gavrilo Dulović. I idemo niži razredi. Vidjet ćemo Kristijan Topalović, drugi A. Pljesak. Dakle, imamo izjednačenje između 5B i 3K i znači danas nam ovo nije bilo zadnje izvlačenje, nego ćemo sutra izvlačiti ponovo za prvu glavnu nagradu, najvrijedniju nogometnu loptu. Izvlačenje će biti između 3K i 5B. Znači ljudi, vidimo se i sutra. Bye bye! Bye!